Dubrovnik sa svega 10% prihoda prošle sezone jedan je od najvećih gubitnika pandemije u Hrvatskoj. Članovi platforme Dubrovnik naš grad kao rješenje su predložili fond za oporavak u iznosu od 750 milijuna kuna, odnosno maksimalno 10% novca koji je Europska unija već dala Hrvatskoj. Mi smo pojedinačno najveći gubitnik pandemije u Hrvatskoj. Zašto smo najveći gubitnik? Zato što smo najviše zarađivali. Fond bi financirao obnovu gradskih naselja što bi uključilo obnovu fasada i vanjskih klima. Ono što ćemo predložiti kroz fond za oporavak da se kroz sva naselja provede obnova fasada, ali istovremeno ćemo predložiti i da se mali mikro poduzetnici kako ih inače država kategorizira posluže sredstvima iz ovog fonda za obnovu i unapređenje ili zamjenu svoje dotrajale opreme. Financirala bi se i nabava tehničke opreme za turističke vodiče, te u hotelima, hostelima i kampovima, a fond bi obuhvatio i male iznajmljivače. Mali iznajmljivači 20.000 kreveta imaju. Prijedlog je 5.000 kreveta kroz ove dvije godine ili budžet od 100 kuna. Što to znači? To ne znači da će oni dobiti novce. To ne znači da će veliki dobiti više nego mali. Neko to znači da trebaš napraviti mini program, napraviti račune, Prijedlog plana uključuje i autobusere, unapređenje kreativne industrije te nadoknadu gubitaka turističkim agencijama. Miho Obradović posebno se osvrnuo na plan za ugostitelje. To, to neće biti novci koje ćemo mi direktno dati ugostiteljima, nego će to biti novci koji će njima pomoći da bi se pripremili, da bi se modernizirali. U plan su uključeni i taksisti, a Vlahušić je istaknuo kako je u tijeku dogovor s dva odvjetnička društva koji bi napravili prijedlog izmjene tržišta kako bi taksisti bili zaštićeni od konkurencije. Vlahušić je potpisao pisma prijedloga poslana premijeru Republike Hrvatske Andreju Plenkoviću, predsjednici Europske komisije Ursuli von der Leyen i potpredsjednici Europske komisije Dubravki Šuici. Poručio je kako se svi njegovi protukandidati bave proračunom grada Dubrovnika dok ovaj fond s tim nema veze, a riješio bi probleme građana.